što je ljestvica coma u Glazgovu. Glazgovska skala za komu, GCS, je uobičajeno sredstvo za procjenu ako osoba ima ozljedu glave, je be svijesti ili u komi. Razvijen je 1970-ih na sveučilištu u Glazgovu, otuda i njegovo ime. Dva neurološka stručnjaka, Graham Teasdale i Bran Jenet, zaslužni su za njegov razvoj Široko se primjenjuje u medicinskim ustanovama diljem svijeta, iako postoje i drugi alati za procjenu koji se također mogu koristiti za određivanje razine svijesti. Postoje tri stvari koje ljestvica glasgovcoma procjenjuje za procjenu stupnja svijesti, a to su odgovor očiju, kretanja i verbalni odgovor. Viši rezultati, od kojih je 15 najviši, ukazuju na veću razinu svijesti a zapravo bi 15 značilo da je osoba potpuno budna i svjesna. 3 je najniža ocjena i sugerira iznimno duboko stanje nesvjesnosti. Ocjene u svim područjima zbrajaju se kako bi se dobio ukupni rezultat. U procjeni odgovora na oči, ljudi mogu dobiti do 4 boda. Primjenjuju se sljedeće ocjene. 1. Oči se ne otvaraju, oči otvorene ako se nanosi bol, oči otvorene ako je osoba upućena, oči otvorene same od sebe. U motoričkom odgovoru na ljestvici i coma u glazgovu, odgovori su ocijenjeni kao takvi, nema pokreta, tijelo se proteže kada je bolno stimulirano, kada se bolno stimulira, tijelo se abnormalno povlači, tijelo se normalno povlači kao odgovor na bol, tijelo normalno reagira tamo gdje se pojavljuje bol, Osoba se može kretati i koristiti tijelo na zahtjev liječnika, podignite ruku, pomaknite prste i tako dalje. Verbalni odgovor na ljestvici coma u glazgovu procjenjuje se na sljedeći način. 1. Nema verbalnog zvuka, osoba stvara zvukove koji ne mogu razumjeti, osoba kaže stvari koje nemaju smisla, osoba može odgovoriti na razgovor, ali izgleda zbunjena i ne reagira uvijek na odgovarajući način, osoba normalno govori s odgovarajućim razgovornim odgovorom. Lako je vidjeti zašto bi ljestvica coma u glazgovu bila korisna u procjenjivanju odraslih i djece, ali možda nije korisna u procjenjivanju djece koja su prije jezika. Postoji pedagoška skala prilagođena GCS-u, koja se može koristiti umjesto toga i koja se često koristi kada su djeca povrijeđena ili su hospitalizirana kako bi i dalje procjenjivala zdravlje. Također nije uvijek moguće dobiti potpuno točan rezultat na GCS u zbog ozljeda ili stvari poput intubacije, gdje osoba ima cijev za disanje Povreda lica može utjecati na kretanje oka, a ozljeda tijela. Osobito paraliza može utjecati na motorički odgovor na bol. Osoba s cijevi zadisanje ne može govoriti, iako su potpuno svjesni, mogu pisati odgovore i na taj način pokazivati razinu svijesti.